Još jednom ovdje u Okučanima, 29 godina nakon vojno-redarstvene operacije Bljesak, kojom je Hrvatska vojska i Hrvatska policija oslobodila tada privremeno okupirano područje zapadne Slavonije. Odajemo počast svim hrvatskim braniteljima, vojnicima, policajcima koji su poginuli u toj akciji ili su umrli nakon te akcije. Zahvaljujemo njima, njihovim obiteljima, onima koji su najviše dali za hrvatsku slobodu. Danas je bilo lijepo vidjeti ovdje iznad ovih kocaka Vedrine i dva Rafala u sastavu Hrvatskog ratnog zrakoplovstva koja su odala počast poginulima i na poseban način komemorirali 29. obljetnicu Bljeska. Drago nam je da će, zahvaljujući odlukama naše vlade u proteklom mandatu, Hrvatsko ratno zrakoplovstvo sa 12 višenamjenskih borbenih aviona Rafal, najsuvremenijih, najmodernijih, omogućiti Hrvatskoj jačanje svojih obrambenih sposobnosti, snagu odvraćanja kakvu nikada do sada nismo imali i naravno sigurnost hrvatskog neba, mora i kopna sljedećih 40-ak godina. Koristim ovu prigodu, budući da je danas i 1. svibnja, da čestitam Međunarodni praznik rada svim radnicama i radnicima koji se tradicionalno obilježava početkom svibnja. Mislim da smo zajedničkim naporima u partnerstvu i dijalogu sa sindikatima kao jednim od socijalnih partnera u proteklim godinama stvarali preduvjete za rast plaća, bilo da je riječ o privatnom sektoru, u javnom sektoru, državnim službama, da smo iznalazili rješenja kako bismo pomogli one najranjivije u hrvatskom društvu u vremenu isprepletenih konsekutivnih kriza i da ćemo činiti maksimalne napore za dizanje ekonomskog i socijalnog standarda hrvatskih ljudi u godinama koje su pred nama. Odali smo počast žrtvama. Više od toga? Sve ste vidjeli. Niste se pozdravili? Sve ste vidjeli. Došli smo ovdje radi poginulih hrvatskih branitelja i komemoriranja vojno-redarstvene operacije Bljesak. Gospodine Plenković, je li točna informacija da je HDZ naručio internu anketu o izbornim jedinicama poslije izbora, kao što je to objavio jedan list? I znači li to da razmatrate eventualno opciju ponovljenih izbora? Meni to nije poznato, ali vjerujem da bi znao. Kolege, neće.